Evo, u ovom ritmu čeka nas sutra nova zahtjevna utakmica, derbi s Osijekom. S momčadi koja je prošla zakoračila ovo prvenstvo, koja nastoji izaći iz krize. Vjetno će taj, vjerujem sam, taj tematiki dosta, znam da su statkani vrlo kvalitetnih igrača sa dobrim trenerom. A mi moramo činiti sve da se to ne dogodi sutra. Nama je tu utakmica važna, ovdje nam se osvajanje bodova, želimo izdržati čelnu poziciju i imati dobro ozračje pred sljedeću utakmicu. Moram reći da je ovo 11. utakmica u 40 dana, danas čekaju još 3 utakmice u sljedećih 9 dana do dugog tjedna, posle će biti taj cijeli tjedan, kada će najavno utakmicu u tom tjednu. Tako da moramo dobro rasporediti snage da budemo u te utakmice zaista. Teško reći koja je bitnija, jel? Ali bez obzira na to koja će početi na stolica sutra izaći na maksimum, tražit ćemo isključivo dobru igru i naravno odpepljeno sa tri bodne. Statistički ona je prihvatljivija, ali sam igrati ligu prvaka tečnja svakog igrača i trenera kraja tog kluba donosi veliki benefit, a s druge strane, ono pod navodnicama, to je i patnja. Tako da će se to izuzetno zahtjeva. Ja onda razgovaram s njima, oni su vrijedni, rade kvalitetno na trenicima, međutim jednostavno ne mogu da se nadrati. Ukoliko malo utakmica, da obratno ne mogu u priliku. Jedan ima jako puno utakmica u sezoni i ja sam siguran da će oni doći sve. Znači, da će takav i godin bio pravilno.